ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je Željko Cvrtila, stručnjak za javnu i poslovnu sigurnost. Gospodine Cvrtila, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, dragi prijatelji, odmah onaj like da vas podsjetim. Gospodine Cvrtila, dakle, evo, zadnjih dana vidimo da je javna sigurnost prilično dovedena u pitanje. Cijeli niz za sada lažnih dojava školama, osnovnim, srednjim školama, trgovačkim centrima. Kako se postaviti prema tome? Nasreću da su lažne, jel? Gledajte, postavlja se ovako kako se postavlja. Policija, znači, manje više to sve u dogovoru sa držiteljima napadnutih objekata evakuira i pregledava klasično, znači, sa vlastitim pregledima, sa protueksplozijskim odjelom, sa protueksplozijskim pesima i tako dalje. Uglavnom, nakon što se sve to pregleda, sustav se vraća nazad u kolotečinu. Da li je to najbolje rješenje, da li je taj protokol najbolje posložen, mislim da bi trebalo razmisliti o redefiniranju tog protokola, da se kod svake dojave takve vrste radi evakuacija ljudi. Na kraju krajeva to nije niti moguće, pa čak niti u ovom sadašnjem valu, ovih proteklih 2 tjedna, nisu se svi objekti praznili, niti na taj način zapravo nakon toga pregledavali. Primjerice, bolnica Rebro, mislim, što sada? Šta ćete, prekidati operacije? Hoćete li izbaciti ljude iz intenzivne, dakle, šok sobe? Što napraviti sada? Jel? 5000 zaposlenika, a vjerojatno toliko i pacijenata, možda i više, jel? Kud ćete s njima? Dakle, mislim da treba protokole promijeniti, da treba razmisliti o procjeni toga gdje i kada, u kojim situacijama bi se moglo uzeti neka dojava kao zaista ozbiljna, prijeteća, i onda u tom slučaju, neovisno sad da li se onda radi o bolnici ili nečem drugom, školi i tako dalje, evakuirati ljude, izvršiti preglede. A u ovim drugim manje ozbiljnim, odnosno neozbiljnim, a po onome što sam ja vidio u medijima, te dojave su poprilično nekonkretne i neozbiljne, iz kojih se to može odmah zaključiti da zapravo sa visokim stupnjem vjerojatnosti da se tu ne radi o postavljenim bombama. Znači, u takvim drugim slučajevima izvršiti pregled ili uz pomoć osoblja koje tamo radi, ili, a naravno, uz pripomoć možda i policijskih službenika. Možete li reći kako izgleda jedna takva dojava? Pa dobro, znači, dojava obično piše, ne znam, evo sad jedna od novinskih redakcija je dobila dojavu gdje je pisalo, ujutro su ju dobili, bomba vam je u redakciji, eksplodirat će do 15 sati. Znači, vi iz toga sad, dakle, policijski službenici, mislim, ja znam da je teško preuzeti rizik, jel? Teško je sad uzeti rizik pa reći, šta ako se dogodi, ne? Ko što kaže premijer, znate, vuk, nema vuka, na kraju je to ipak vuka, jel? Međutim, jednostavno, policijski službenici, odnosno njihovi rukovoditelji, bi trebali i morali biti dobro educirani da mogu prepoznati kad vuka nema. Odnosno, kada se radi o lažnim dojavama, vi nikad ne možete 100% biti sigurni. Međutim, mi moramo krenuti od nekoliko premisa. Prvo, dakle, ja u svojoj praksi ne znam, doduše mi nismo nasreću niti imali previše takvih situacija u Hrvatskoj sa postavljenim bombama. Bilo je nešto 90-ih za vrijeme Domovinskog rata, kad je terorizam rađen unutar Republike Hrvatske. Bila je ona bomba u Rijeci od strane, dakle, nekakve muslimanske terorističke organizacije. Ali i ono iz literature i ono što pratim po svijetu, dakle,
Ja ne znam za slučaj da netko ko je postavio bombu imao je stvarnu namjeru, a onaj ko postavlja bombu uglavnom ima namjeru da ta bomba i eksplodira, odnosno da nanese što veće materijalne i ljudske štete i ljudske žrtve, da je onda on dojavio i rekao evo ja postavio bombu. Znači, onaj tko može dojaviti i predomisliti se u toj situaciji, to najčešće nije sam onaj koji postavlja, nego netko iz tog kruga koji zna da je ta bomba postavljena, ali onda taj zna i određene detalje i s time može upoznati. Dakle, bomba ne eksplodira do 15 sati, nego točno na sekundu ako je na njoj postavljen tajmer. Onda bi netko rekao eksplodirat će toliko, ne znam, u 14 sati i 57 sekundi, konkretizirao bi gdje se ona nalazi i tako dalje. Ovo sve, znači samih dojava se vidi da to jednostavno nije da se radi o lažnim bombama. To sam htio reći, znači ona prijetnja koju bi trebalo tretirati kao ozbiljnu, imala bi detaljnije upute, jel, o postavljenoj bombi. Pa, upute treba biti detaljne za jedno i drugo što se samih uputa tiče. Dakle, mi nemamo, koliko ja znam, MUP nema SOP, odnosno nekakav standardni operativni postupak kod takvih situacija. Ima uputa, ima naputak kako što se postaviti. Uglavnom je on detaljniji u dijelu kada netko direktno zaprima prijavu telefonski o dojavi eksplozivne naprave, a manje je detaljna oko ovih dijela kad vi pošaljete to mailom. Jel? I u tom kontekstu je teško, znači, procijeniti. Međutim, policijski rukovoditelji bi morali znati procijeniti kada se radi o ozbiljnosti, kada ne. Oprostite samo. Možemo? Možemo se. Kako bi, evo sad recimo, ako bi neka skupina koja tu, dakle, ima neke terorističke namjere i odluči se, osim slanja tih lažnih dojava, odluči se zaista na postavljanje bombe. Kako bi izgledalo onda, što treba napraviti da bi se postavila bomba? Evo sad, netko odluči na koji način i koliko je on izložen u takvom slučaju. Pa dobro, to je dobro pitanje, njega možemo skopčati s ovim nekim situacijama gdje su se objekti neki evakuirali za koje znači se zna da su jako dobro osigurani, poput recimo Zagrebačkog gradskog poglavarstva, gdje imate zaštitare, gdje imate znači protueksplozijski pregled, odnosno one rentgen uređaje, detektore, imate video nadzore, imate i alarme u nekim dijelovima i tako dalje. Znači tu je jako teško unijeti bombu i tu je znači sama ta vjerojatnost snižava rizik. Jer vi kad procjenjujete rizik upravo morate te elemente uzeti. Dakle, koji je taj objekat, tko je unutra, da li tu ima nekih osoba koje bi mogle biti ciljane, mislim da li su neki državni dužnosnici, razumijete, znači koji bi mogle biti meta. Kako je osiguran taj objekat? Mislim, ako vi sada kažete bomba je u vladi, mislim, ok, kako je to mogu neko donijeti tamo? Kad se zna da su strogo kontrolirani uvjeti, šta ćete sad vladu evakuirati zato što je neko to rekao, a minimalna je vjerojatnost da je netko to uspio unijeti. Taj ko to unese, znači, dobro, u neke vi objekte možete jednostavno ući, recimo pa ni u školu vi ne možete tako jednostavno ući, znači postoje, sad su i zaštitari na ulazu negdje ili su dežurni učenici ili neko tako, ok, moglo bi neko putem učenika to unijeti, ali ne kontrolira se toliko kao recimo, ne znam, to gradsko poglavarstvo, vlada i tako dalje, ali to su sve elementi koji na skali procjene rizika, zna se kako se rizik procjenjuje, umanjuju ili uvećavaju mogućnost i vjerojatnost, odnosno rizik da je zaista negdje postavljena bomba. I onda bi temeljem takvog izračuna za svaki pojedinu dojavu, za svaki pojedini objekat, se moglo dosta tih dojava jednostavno anulirati na način da se ne ide drastično sa ovakvim mjerama, što zapravo remeti cijeli sustav. Nije da su ljudi ustrašeni, ali su uznemireni, djeca posebno. S druge strane, to baca ljude iz neke komfort zone, remeti im njihov redovni raspored, moraju
mijenjati svoje nekakve obveze i tako dalje. Nastava se mora nadoknađivati i naravno jako opterećuje sigurnosni sustav, prije svega policijski koji to sve mora, znači, mora sve provesti. I zato je potrebno zapravo po meni raditi procjene i ne svugdje postupati na isti način. Dobro, trgovački centri gdje je velika cirkulacija ljudi, tamo je to vjerojatno jednostavnije učiniti, a škole je to onda, pretpostavljam, trebalo bi po noći neki prozor, evo baš nas je kašljanje zadesilo, dakle trebalo bi po noći neki prozor, provala, spremiti negdje u neki ormarić, da se to je otprilike tako bi izgledalo. Jel? Točno, znači neko bi morao, ili opet može putem nekakvog instruiranog djeteta ili nekog zaposlenika, znači može se to realizirati, znači nema, kako bih rekao, situacije koja je 100% sigurna. Jel? Vi uvijek možete to unijeti, samo je pitanje tko, što, kako, s kojim ciljem. Znate, ovdje je teško naći cilj, teško je naći motiv. On je plutajući, on je raspršen. Mislim, da su samo škole u pitanju, rekli bismo, ok, kraj školske godine, ispiti su, pa je to neki razlog, klinci se zaigrali oko toga. Ne znam, da je sud, rekli bismo nekako suđenje je danas, da je baš samo jedan trgovački centar, onda bi rekli ok, to radi konkurencija ili nezadovoljan kupac u tom centru ili u nekoj trgovini. Da je to samo Hrvatska, onda bi rekli evo, rade nam to Rusi, rade nam Srbi, ne znam tko i tako dalje. Teško, dakle ja nisam od onih koji će reći to vam baš radi ta i ta skupina, jer sam se često u svojoj istražnoj karijeri opeko na to, odnosno mislio sam da ide nešto u jednom smjeru, na kraju kad dublje istražite vidite to je to nešto drugo. Tako da, obzirom na ovaj plutajući motiv i različite objekte, različite države, teško bih mogao definirati tko to je. Najbolje ćemo znati kad se počinitelj pronađe, to je onda i najbolja i generalna i osobna prevencija, jer taj će, kad maknete počinitelja sa ulice, više neće raditi kaznena djela, a drugo, generalna prevencija, jer je to pokazatelj svim onim ostalima koji to rade, da će ih se pronaći i da će na kraju krajeva potencijalno završiti u zatvoru. Privedena je jedna osoba u Dubrovniku za navodne. Što mislite, je li on odgovoran za sve te dojave ili je to možda neki plagijator, kako se kaže? Pa sumnjam. Dakle, zato što je način dojave tamo bio telefonom, dakle on je telefonom i to je bila jednostavna istraga koja je vrlo brzo urodila plodom, a ove druge dojave su, znači, ne znam, 90% više su uglavnom dolazile putem mailova, odnosno internetu. A mediji prenose iz inozemstva. Znate li odakle dolaze te, iz koje to države dolaze dojave? Pa gledajte, ja opet teško mi je reći iz koje države, s druge strane to što vi u nekom momentu mislite da dolazi iz neke države, to ne znači da je iz te države, jer server možda je tamo, ali kako imate te proxy servere, nekakve posredničke servere, onda onaj ko se malo zna služiti internetom, on će vam to sad prikazati da dolazi iz Njemačke. Onda kad vi pošaljete putem Interpola zahtjev njemačkoj policiji da oni to provjere, onda će oni to provjeriti, reći slušajte, to je tu, ali nije to vam je došlo iz Engleske. Onda pošaljete u Englesku da oni provjere, ali to sve traje 10-15 mjesec dana. Dok oni provjere, oni kažu nije to, došlo je iz Francuske. I sad kad vi dođete u Francusku, kaže je točno, evo IP adresa je, ne znam, u nekakvom internet kafeu. Vi dođete tamo i super, ajde sad tam ćemo nešto naći, on kaže, kamere nam ne rade, ne znamo ko je tu bio. Ne. Tako da nije jednostavno to pronaći, ali gledajte, sustav se mora potruditi i mora ići u tom smjeru. S druge strane, dok ne bude nekakav digitalni otisak, digitalna osobna iskaznica, ovakve će se stvari stalno događati, odnosno zamaskirati se. A mislim da je to neophodno, jer ne vidim razloga zašto bi netko na internetu radio ili bi bilo dozvoljeno da radi, što u realnom svijetu ne smije. Što znači digitalna iskaznica? Pa gledajte, znači način nekakav koji će svakog identificirati kad pristupa
internetu i određenim stvarima. Jel? Dobro. Jer recimo ako vi sad ne smijete nekog vrijeđati uživo, ne znam zašto bi ga vrijeđali internetom. Ako ne smijete nekome prijetiti uživo, ne znam zašto bi prijetili preko interneta i ostali u tom smislu zamaskirani i sakriveni, a s druge strane sad jedan drugome prijeti u nekakvom ograničenom krugu, to nema takav ili ga vrijeđa ili omalovažava, to nema takav odjek kao što ima kad nešto pustite primjerice na društvene mreže gdje ne znam možda stotine i tisuće ljudi vide takvu stvar. Što mislite, je li to jedna skupina ili više skupina? I to je teško reći, ali mislim, pazite, pojavili su se neki stručnjaci kod nas govorili da postoji mogućnost znači nekakvog i hibridnog rata. Znači ja to isto ne isključujem, ali to je mogućnost, dakle da netko radi nerede, ali onda bi trebalo vidjeti zašto ovo područje, da li ima neki motiv zašto na ovom području, jel? Moguće pa da se onda utvrdi da ne znam se sumnja iz Hrvatske padne na, ne znam, državne službe iz Srbije, a u Srbiji da padne sumnja na državne službe iz Hrvatske, pa da mi dodatno zaoštrimo nekakve odnose i tako dalje. Međutim, toga je bilo i u Sloveniji, i u Bosni, i u Crnoj Gori, tako da opet velim je raspršena ta cijela situacija, teško mi reći, ali moguće je, dakle, da se radi o jednoj skupini, mi sad samo možemo govoriti o varijantama. Dobro, koji bi mogli biti mogući motivi? Spomenuli ste hibridni rat, pa sad u kontekstu recimo tog sukoba Rusija, Ukrajina, NATO pakt, Europska unija, da tu sad možda se na taj način pokušava, ako bi to bila neka ruska hibridna prijetnja, da se stvara neka nestabilnost. Je li to neki mogući motiv ili ima nešto drugo? Gledajte, uvijek može. Dakle, ja sam kažem, mi možemo sad samo o varijantama govoriti. Znači, jednostavno je premalo podataka da bismo mi mogli uprt prstom i reći što je to. Znači, mogu biti neki klinci koji su zaigrani, može biti neki kupac, može biti konkurencija, može biti hakeri jedne države, druge države, može biti motiv ovaj što ste rekli, a malo prije sam o tom govorio, dakle da se međusobno dodatno zaoštre odnosi između država na ovom prostoru, pa u cilju nekakvog danas sutra i potencijalnog fizičkog sukoba i tako dalje. Znači sve su to varijante koje mogu biti, ali jednostavno je preteško nešto konkretno sada reći zato što ništa ne preteže, razumijete? Znači kad se krene nešto istraživati, vi imate različitih verzija događaja, bilo čega. Dakle, da li je to ubojstvo, da li je razbojništvo ili nešto, uvijek imate barem nekoliko mogućih varijanti. I onda kako koju varijantu istražujete, ona otpada ili ide na stepenicu više pa nju krenete konkretnije istraživati. Ovo dok se ne utvrdi od kud ta prijetnja dolazi i od koga, onda ćemo moći govoriti o stvarnim motivima i stvarnim ciljevima. Za sada ih još se ne nazire. Ali to mora u jednom trenutku prestati, jer za mjesec, 2 dana počinje turistička sezona i šta će Hrvatska ako u 7. mjesecu svaki drugi dan bude dojava da je bomba na nekom aerodromu, da je u nekom hotelu, to nastaće cirkus, ne? Evo, zato sam rekao malo prije, dakle, da treba redefinirati protokole prije svega i naravno određene objekte treba posebice pojačano štititi, posebice recimo infrastrukturu i ostalo. Dakle, znači vi ne možete u potpunosti sve zaštititi, ali određene stvari treba. Dakle, ovo nije, znači kako se kaže, nije svako zlo samo za zlo. Ovo je isto tako možda dobra prilika da mi pojačamo jednu opću sigurnost, jel? Dakle, i u državnim i javnim ustanovama, ali i u privatnim ustanovama. Dakle, mislim, ako netko na hotelima zarađuje milijune, ja ne vjerujem da on nema dovoljno novaca da plati jednog sigurnjaka koji će brinuti o sigurnosti u njegovom hotelu i izraditi određene procedure, protokole kako štititi taj hotel, uvesti određene tehničke i fizičke mjere zaštite i tako dalje. Znači, svi moramo malo ozbiljnije prionuti, znači mi pričamo, a povod svega je zapravo su ovi ratovi, prije prvo rusko-ukrajinski, pa sada dolje,
o tom globalnoj nesigurnosti, o tako dalje, naoružavamo se, države se, a ovaj dio javne opće sigurnosti je ostao na istim temeljima kao što je bio prije nego što se ovo dogodilo. Dakle, to jednostavno u tom kontekstu isto tako nije održivo. Sada mi imamo puno veće zaštite ovih, kako se zove, i trgovačkih centara i pojedinih objekata, škola i tako dalje, onda bi vi u startu rekli, slušajte, to je mali rizik od toga da je neko uspio tu postaviti bombu i ne želimo to prekidati, nastavimo ili ćemo obići učionice i sve ostalo, pogledati ili ima nešto sumnjivo ili ima nešto što ne pripada ovdje i onda u tom kontekstu ćemo reagirati. S druge strane, mislim, jednostavno netko ko dojavljuje bombu, odnosno ko postavlja bombu, vrlo izvjesno, znači u startu samom je neozbiljno ili je niska vjerojatnost da bi ta osoba išla i javiti da je bomba postavljena. Ja, mislim, smisao dojave bombe, ako je bomba postavljena, je taj da se bomba otkrije ili nešto drugo. Smisao bombe može biti smisao dojave kad je bomba postavljena. Smisao dojave je, dakle, ili da se bomba otkrije, ili da se, ako se ona otkrije, digne na veći razinu straha, jel? Odnosno da se pokaže da zaista postoji ozbiljnost da se nešto i napravi, ili jednostavno kad ih nema, onda je smisao dojave zapravo uznemiravanje javnosti ili neki drugi prikriveni motiv koji mi sad ne vidimo. Dakle, osveta nekom trgovačkom centru, nedolazak na ispit, nedolazak na suđenje i tako dalje. Prije nekoliko dana bio je pokušaj atentata na američkog predsjednika Trumpa. Na jedan malo drugačiji način. Znate, kad se govori o atentatima, obično se zamisli neki snajperista koji čeka na krovu neke zgrade kad prolazi kolona, pa onda ispaljuje hitac. Ovdje se dogodilo da je jedan mladić se onako zatrčao i pokušao u tom brzom, iznenadnom nasrtaju prevariti sigurnosne sustave i doći u priliku. Nije uspio doduše. Recite, je li to što je on i uspio doći do neke točke tamo, recimo do pola puta, je li to propust sigurnosnih službi sustava ili se zaista dogodilo o jednoj novoj metodi na koju ljudi u tom sustavu nisu bili pripremljeni? Pa dobro, on je zaustavljen na toj kontrolnoj točci, dakle to je prije, koliko sam ja razumio, znači to je prije samog ulaska u tu salu, bez obzira što je on upucao tamo jednog agenta, tamo je 10-ak drugih agenata bilo, meni uopće nije jasno kako je on mislio da će proći kroz taj kordon, zaštite. Tako da u tom kontekstu teško je reći da je sad tu propust osiguranja kada atentator nije uspio doći niti blizu, znači prostorija u kojoj se nalaze njegove mete, a kamoli u blizinu same osobe, odnosno visokih dužnosnika, između ostalog Trumpa, tam je bio, potpredsjednik i tako dalje. Znači, do toga da on dođe još bi prošlo dosta prostora, pitanje da bi mogao, jer tamo unutra je bilo puno agenata i osobno neposredno osiguranje i predsjednika i potpredsjednika i nekih drugih guvernera i koji su imali svoja osobna osiguranja. Tako da je pitanje da li bi on uopće mogao, da je ušao u tu salu, da li bi mogao doći do njih, ja mislim da ne bi mogao, da ne bi uspio doći. Tako da je to teško reći. S druge strane, taj hotel ima, 1000 soba, i oni ne mogu zatvoriti taj hotel samo za ovo događanje. Dakle, tam ima i drugih gostiju. Da li je sad osiguranje trebalo provjeravati sve te goste? Ok, moguće. Međutim, kod ovog počinitelja što bi našli? Čovjek je visoko obrazovan, tehničke struke, radio je neke patente, znači nema nikakav kriminalni dosje. Što bi otkrili? Ništa. Običan građanin došao je u hotel, ima neke svoje poslove, jel? Znači, ne bi ništa u tom kontekstu riješili. Ono što mi se čini problematično, a što sam vidio kroz neke medije, je to da
sigurnosne službe na tim punktovima gdje su propuštali goste nisu provjeravali identičnost pozivnica sa tim osobama koje su dolazile. Što bi ispalo da je neko pametniji na mudriji način htio to izvesti, je mogao uzeti od nekoga pozivnicu, ukrast što god i sa tom pozivnicom ući unutra. S druge strane, niti digitalno se te navodno karte, odnosno pozivnice nisu provlačile i provjeravale da li su one u redu, da li su možda krivotvorene, da li pripadaju to određene osobi i tako dalje. Znači, dovoljno je bilo biti pokazati na tim punktovima tu pozivnicu i vi ste već bili propušteni. Tu mi se čini puno veći propust nego ovakav, po meni, vrlo nemušt i, kako bih rekao, unaprijed osuđen na neuspjeh napad. A što to, evo sad zadnjih gotovo svake godine neki atentat na predsjednika Trumpa, što to govori onda o stanju u društvu, osobito jer se čini se da se radi o, kako bi rekli, amaterima, običnim ljudima koji se iz nekih svojih razloga odluče na takav čin. To nisu, ne izgleda da su to neke službe organizirale, pa u tom slučaju bi vjerojatno atentat i uspio. Što to govori, dakle, o stanju u američkom društvu? Ne? Pa da, to govori ono što mi znamo, jest, a to je da je društvo jako podijeljeno, da je jako naelektrizirano, da je do te mjere, znači da, mislim, demokracija je normalno da imate oporbu, da imate drugačije potpuno stavove, razmišljanja i tako dalje, ali ovo je očito došlo do te razine da onoga koji drugačije mišlja, drugačije razmišlja, da ga jednostavno ga se mrzi, da je tolika netrpeljivost da su ljudi u stanju uzeti oružje u ruke da bi oni maknuli nekakvog svog ideološkog neistomišljenika, odnosno oni ga zapravo ne smatraju više neistomišljenikom nego neprijateljem i to je vrlo loše, znači da je društvo se podijelilo, da je pitanje, to bi trebalo sad istraživati, koji su sve faktori, da li su to samo faktori unutar društva Amerike ili su i neki vanjski elementi doveli do toga da se društvo tako podijeli. Mi imamo sličnu situaciju u Hrvatskoj, još nismo došli do atentata, hvala Bogu, jel? Ali isto je, visoke tenzije i do toga da su ono jednostavno neprijateljstva, da jedna strana drugu više niti ne sluša, ne može ju ni smisliti niti vidjeti, jel? Znači, to treba vidjeti, ali mi smo puno manje društvo i s našim društvom je puno lakše manipulirati sa nekim čimbenicima izvana nego što je to američko, ali trebalo bi zaista vidjeti što je to sve dovelo, kakvi su to elementi doveli do toga da vi, znači ne da imate napade izvana, jer mi se ovo ne čini da bi bio dobar materijal za manipulaciju i za nekoga ko bi njega izvana agitirao, nego da to unutar svog društva se, znači, proizvode, rađaju potencijalni atentatori, odnosno napadači. Kažete, u Hrvatskoj su isto podjele i ti antagonizmi gotovo na razini neprijateljstva. Kad kažete podjele, na koje dvije to skupine vidite u Hrvatskoj? Pa gledajte, tu je prije svega, bih rekao, jedna domoljubna skupina, neovisno sad u kojoj političku konkretnu stranku ili opciju ona pripada, i druga jedna koja, teško je uopće definirati, teško je reći neko da je ljevičar, znate, ja sam izuzetno socijalno osjetljiv, ali u ovom smislu se ne smatram ljevičarem, znate, dakle, a s druge strane vi imate ljude koji su na ljevici i uopće se ne vide da imaju nekakvu socijalnu osjetljivost, niti te teme potiču, niti s njima idu kao političkim planovima, jel? Dakle, teško je definirati da li je ona lijeva, da li je antihrvatska, da li je globalistička. Jednostavno svih tih nekakvih primjesa ima u tome. Da li je ona, meni se često čini da recimo ta ekipa je samo
produžena ruka, odnosno da su glasnogovornici srpskog svijeta, jer ono što čujete u redovima tih nekih sada oporbenih političara, vi ćete sasvim normalno čuti, dakle, u vladi Srbije ili predsjednika Srbije o njihovim medijima da ne govorimo. Jel? Dakle, nešto što nema po nama nikakvog utemeljenja u povijesti i u stvarnim činjenicama, ovdje se potenciraju, ovdje se plasiraju kao istine, kao jedine istine, rade se o tome filmovi, proizvode se, dakle, takvi narativi i u tom kontekstu nas ne treba Srbija optuživati za ništa. Mi imamo sasvim dovoljno elemenata u hrvatskom društvu koji to će činiti. Sad, da li to čine zato iz svojih uvjerenja, da li to čine jer su potaknuti od negdje, da li su strani agenti, to je sad nešto što bi se sigurnosne službe trebale u Hrvatskoj baviti, međutim one su uškopljene i to već dugo vremena i oni se boje bilo što u tom smjeru poduzeti da ih se ne bi optužilo za to da rade protiv demokracije, da rade za trenutnu političku stranku koja je na vlasti i tako dalje. A mislim, ako određene političke stranke u Hrvatskoj se služe istom retorikom kao ratoborni, ratno-huškački politički krugovi u Srbiji, pa to ne može ne biti sigurnosno pitanje. Kako je moguće da sigurnosne službe to ne obrađuju? Pa zato što mislim da prije svega našim političarima, dakle koji vode i od vlade do predsjednika države, nije jasno što je to nacionalna sigurnost. Znači, mislim da njima uopće to nije jasno. Dakle, oni misle da je nacionalna sigurnost kad neko tenkovima napadne neku državu, Hrvatsku, jel, u ovom slučaju. Ne razumiju hibridne prijetnje, rizike, hibridne napade, ne razumiju ovaj drugi segment društva koliko je bitan za opstanak države i hrvatske nacije. Jel? S tim da kad kažemo hrvatska nacija, to ne mislim samo na pripadnike, etničke pripadnike Hrvate. Jel? Znači, pripadnikom hrvatske nacije može biti svatko tko, sad ovako ću krenuti, dakle, pripadnik hrvatske nacije, primjerice, ajmo uzeti sad recimo Predraga Mišića, jel? On je etnički Srbin, ali obzirom na to koliko se on zalaže za Hrvatsku državu, može li itko reći da on nije snažan pripadnik hrvatske nacije? Ajmo uzeti Borisa Miševića iz RTL-a, jel tako? Koji je isto etnički Srbin, a dakle snažan je pripadnik sigurno hrvatske nacije. Sad, što to znači biti pripadnik hrvatske nacije? Pa gledajte, to je netko ko, dakle, voli ovaj prostor gdje živi, voli državu kao Hrvatsku, poštuje njezine znakove, znači grb, zastavu, himnu, poštuje njezinu borbu za samostalnost, za neovisnost, jer prije svega Domovinski rat, ali sve ono kroz povijest što se događalo, što su mnogi Hrvati i drugi pripadnici drugih nacija, ali pripadnici hrvatske nacije, pa kad još i nije toliko bila definirana, učinili da na kraju Hrvatska postane ovo što je, a to je samostalna i neovisna država. Sada poštuje njezinu kulturu, poštuje dakle povijest, poštuje običaje, poštuje jezik, poštuje, ne znam, narodne pjesme i tako dalje. A sad iz toga ćemo izvući tko to onda ne može biti pripadnik hrvatske nacije. Dakle, onaj tko tvrdi da je Domovinski rat genocidan, jel? Da je Oluja bila zločinačka, onaj ko ne želi ići sa Hrvatima u iste vrtiće, koji ne želi ići u iste škole, koji ne želi ići u iste kafiće, koji nameće neku svoju kulturu, drugačiju od naše kulture, glazbene, ovakve, onakve, koji snima filmove koji nisu u sklopu tih istina koje mi znamo, živimo, pogotovo mi koji smo živući, koji smo to proživjeli, jel? Nego neke svoje druge
gura narative u tom priču. Dakle, taj po meni ne može biti pripadnik hrvatske nacije. Dakle, on može biti državljanin Republike Hrvatske, građanin sa svim pravima koje ima, ali on u tom korpusu zapravo ne čini hrvatsku naciju, tako da stvari nisu crno-bijele. Pripadnici hrvatske nacije su mnogi neetnički Hrvati, ali po ovoj definiciji koju sam ja pokušao sad izdefinirati, isto tako mnogi etnički Hrvati je upitno da li su pripadnici hrvatske nacije. Pa je li ministrica kulture Nina Koržinek-Obljen pripadnica hrvatskog naroda po toj definiciji? Hrvatske nacije. Hrvatske narode je nešto drugo. S obzirom na to što sve njeno ministarstvo financira. Pa evo, recite vi meni. Pa dakle, da li je moguće da netko financira narative i drugačije istine od onih koje mi znamo da jesu i koje smo preživjeli? Dakle, i to pod okriljem pluralizma, pod okriljem demokracije. Pa to nije to. Dakle, ona uopće ne shvaća svoju razinu i svoju obvezu, ono što bi ona trebala biti. Pa dakle, ona je ministar, dakle, u vladi Republike Hrvatske. Dakle, ona treba financirati i plaćati ono što, dakle, ide u smjeru opstanka i razvitka hrvatske nacije. Što bismo mi plaćali tuđu kulturu? Što bismo plaćali tuđi jezik? Što bismo plaćali tuđe običaje? Zašto bi mi to plaćali? Pa mi trebamo plaćati razvitak naše kulture, našeg jezika, naših običaja. Razumijete? Sutra će doći, dakle, imamo sad Nepalaca već, ne znam, 50-100 tisuća ili Filipinaca. Znači, sutra ćemo mi uredno njih financirati. Dakle, mi umjesto da financiramo integraciju manjina u Hrvatskoj, mi obilato financiramo dezintegraciju. Dakle, mi plaćamo to da netko ne voli Hrvatsku. Mi plaćamo da netko ne želi sa Hrvatima dijeliti istu kulturu, istu povijest, isti jezik i da. Mi to plaćamo. Dakle, mi to debelo financijski plaćamo, milionima to plaćamo. Pa ja mislim da to nije uloga ministra Hrvatske, odnosno ministrice hrvatske kulture. Pa, meni Andrej Plenković i, recimo, ministri oko njega ne izgledaju kao neinteligentne osobe. Ne? Dakle, to što se događaju takve stvari, teško mi je pripisati neznanju ili neinteligenciji. Ne? Pa onda, iznenadili bi se tu. Tu bi se iznenadili, dakle, ja sam bio na jednom predavanju, sad nije bitno gdje i što, bilo je tu dosta i generala i ja vam mogu reći da o ovoj definiciji nacionalne sigurnosti i hrvatske nacije, o nacionalnoj sigurnosti još nismo ni došli do toga, ali recimo hrvatske nacije, ljudi ne razumiju. Mislim, jednostavno to su, znate, ljudima se radi jedan, kako bih to rekao, šumovi, jedni kuršlus u glavi gdje im nije jasno što u ovim sada demokratskim okolnostima bi Hrvatska država trebala prema nekome. I narativi su se složili takvi i pripremili da ako vi ne potpomažete manjine, ako ne plaćate njihove kulturu, razvitak njihovog jezika, dakle, ako ne plaćate odvajanje manjina od hrvatske nacije, vi kao niste pluralisti, vi ste nedemokratski, vi ste ustaše čak, razumijete, vi ste ne znam, nekakvi teški zlostavljači tih manjina, jel? Što je potpuno pogrešan, neistin i lažan narativ i priča. Dakle, tako je i sa manjinama u Hrvatskom saboru, jel? Isto tako, odnosno sa manjinskim zastupnicima u Hrvatskom saboru, koji neki otvoreno, ne da su most suradnje sa tim, sa nacijama, sa narodima iz kojih korpusa oni dolaze uglavnom susjednim državama, dakle mađarske, srpske, bošnjačke i tako dalje, nego su zapravo teški kamen spoticaja. Dakle, oni zapravo sve više guraju antihrvatske narative koji idu u korist tim nacijama iz kojih oni
kao dolaze. Znači oni ne da su pomoć da se mi svi zajedno družimo, ujedinimo i živimo na ovom prostoru, nego idu na razbijanje toga. I mi to sve plaćamo. I takve ljude imamo u Saboru. Dakle, mislim da je to jednostavno će mora doći vrijeme da se to prekine. Morat će doći vrijeme da se hrvatska nacija osvijesti, opet ponavljam, svi oni koji se smatraju i koji cijene vrijednosti hrvatske nacije, koji se smatraju dijelom hrvatske nacije, neovisno o etnosu, i da jednostavno kaže, čujte gospodo, hvala vam lijepo, ali vi nama niste tu korist, vi ste tu elementi koji razbijaju hrvatsku naciju, a nama trebaju elementi koji nas ujedinjuju, koji nas slažu, popravljaju, ko što je to bilo za vrijeme Domovinskog rata, ali kada smo se ujedinili pod vanjskom silom i pod napadom, tada smo imali puno manje ovakvih problema. Znači, društvo je bilo mu je teško sa svim tim stvarima, pronaći oružje, slati ljude, djecu, sinove, kćeri i tako dalje, muževe, žene na ratišta gdje su se vraćali u sanducima i izranjavani i tako dalje. Sve je to teško društvo bilo nositi sa 500.000 raseljenih i protjeranih ljudi, između kojih i dobar dio tih nacija koji su sada, odnosno naroda koji guraju sasvim neke druge narative, a ne te istine, ali je bilo ujedinjeno i kao ujedinjeno je moglo to nositi. Slična situacija se dogodila sada i u Ukrajini. Znači, Ukrajinci puno su imali, čak cijele ove pokrajine su imale, koje su bile većinski srpski, ali nekako su... Ruski, valjda. Molim? Većinski ruski, jel? Da, većinski ruski, tako, imali su pokrajina. Do kraju krajeva koje su sad i Rusi, to manje više su i zauzeli taj dio, jel? Ali ipak su nekako se smatrali Ukrajincima i tako dalje, ne? Sad, ovaj dio koji je ostao u Ukrajini, samo ću 2 kratke paralele povući, sa nama je nikad čvršća nacija. Dakle, ako i pojedinci nisu imali tu svijest o pripadnosti ukrajinskoj naciji, sada su itekako ju dobili. Na teži način su itekako dobili. Tako se i u Hrvatskoj dogodilo. Mnogi koji nisu onako bili skloni baš možda i samostalnoj državi, pa i na kraju poput SDP-a koji je bio luto 25.6. je otišao iz Sabora, ali onda ipak je 8.10. glasao. Znači, za neovisnost, znači, su počeli mijenjati te stvari. Tako i sa Iranom sad situacija isto. Znači, zapravo imate isto mnoga plemena tamo koji su različiti bili raštrkani, međutim sad pod ovome zapravo će se dogoditi to da će se još čvršće ujediniti i nama to fali. Dakle, mi smo, bih rekao, u tom duhovnom smislu jedinstva nacije u puno težoj situaciji nego što smo bili 90. godina, jer nas sada mnoge po različitim nivoima razjedinjavaju i ubacuju nam različite narative koje duboko dijele društvo s početka od kud smo i krenuli ovu priču, jel? I dovode do toga da ta netrpeljivost strašno raste, a onda s druge strane ovi drugi se ne znaju opredijeliti, ne znaju kud bi, ne shvaćaju, pa mnogi u vladi, ja sam siguran u to. Znači, mislite da Andrej Plenković zapravo u svom odnosu prema nacionalnim manjinama primjenjuje neke standarde Europske unije koji nalažu, dakle, takvu jednu veliku razinu autonomije, ali kako u nekim drugim državama? Mislim da ne. Mislim da to nisu standardi koji se moraju primjenjivati na ovakav način. Dakle, ako su to standardi, onda bi na 15 milijuna muslimana u Francuskoj, Francuska trebala imati barem jedno 20-30 znači muslimana u francuskom parlamentu, jel? Ili 5 milijuna Turaka u Bundestagu, mislim da bi trebalo biti, ne znam, možda... A zašto onda? Zašto mi imamo takvu situaciju? Pa gledajte, ja mislim da je to ono što se Hrvatskoj cijelo vrijeme radi, ali govorili smo o narativu koji se događa u Hrvatskoj, a koji je često, rekli smo, glasnogovorništvo zapravo srpskog svijeta, taj srpski svijet ozbiljno djeluje. Dakle, on sa svojim tim pritiscima ozbiljno djeluje na svijest građana u Republici Hrvatskoj,
prije svega oni koji su nositelji vlasti, iz različitih razloga. Neki jednostavno, jer njim to uopće nije potpuno niti jasno. Dakle, moramo znati da je Tuđman se 30 godina pripremao da bi preuzeo vlast. Ne 30 godina proučavao povijesti i on je zato evaluirao, dakle, od jednoga komunističkog, ne znam, možda projugoslavenskog ideologa do potpuno hrvatskog nacionaliste, gdje je shvatio zapravo što se događa, ali se dugo pripremao. Znate, ja recimo, kad biste mene sad vratili 15 godina do 40. godine, ok, bio sam, znači, otišao u prvu postrojbu, s čim sam iznimno ponosan, u antiterorističku jedinicu Lučko, ali nakon rata nisam razmišljao o tome više. Mislio sam, imamo državu, netko to vodi i sve ide dobro, bavio sam se karijerom, školovao se i tako dalje. Tek onda negdje oko 40. godine sam ja počeo shvaćati da stvari nisu baš takve, da nas neko tu ozbiljno potkopava i da imamo ozbiljne probleme i u društvu. I onda sam počeo izučavati jednu drugu situaciju, a između ostalog i nacionalnu sigurnost i sve ostalo. Tako da ja vjerujem da mnogi drugi ljudi, pogotovo obični ljudi, građani koji nemaju vremena se s tim baviti. Idu jutro na posao, vraćaju se kući sa djecom, sa školom, sa treninzima, sa niz drugih stvari, rješavanjem egzistencije, stambenog pitanja i tako da nemaju se vremena s time baviti. Ne? Tako je i ti onda neki obični ljudi najedanput dođu negdje u vladu ili negdje na nekakve pozicije. Mnogi su došli za koje nikad mi čuli ništa nismo, nikad nisu ništa u životu istaknutog radili, niti znamo njihove stavove ni mišljenje i sad su došli na nekakve pozicije. Vjerujte, oni ne razmišljaju o tome, ne znaju. Dakle, uopće ne shvaćaju što se zapravo oko njih događa. I onda još imaju pritisak sa strane nekih, dakle, elemenata od udruga, od, ne znam, medija koji su ovakvi i onakvi složeni i oni jednostavno ne mogu razlučiti što je to određenim stvarima ispravno napraviti i postupiti. Zato je po meni nužno da na vrh državne administracije, prije svega vlade, dođu ljudi koji imaju prije toga jake backgrounde u postepenom napredovanju u nekim svojim karijerama i koji već mi znamo što razmišljaju, kako razmišljaju, u kom smjeru oni zapravo idu i da vidimo da su svjesni preuzeti takve pozicije. Mnogi naprosto jednostavno nisu zreli, nisu svjesni preuzeti pozicije, a da ne kažem da iz ove pozicije sad gledišta, ne znam, sa 33 godine ja sam postao šef krim policije Republike Hrvatske. Vjerujte mi da sad sebe postavljam, u to vrijeme se ne bi postavio. Nešto se znanja tiče, tu sam dobar bio uvijek, ali što se tiče ove širine, dakle uopće šta, kako, koja je uloga, gdje je tu država, nacija, dakle to jednostavno vi ne možete pokopčati. Teško, vrlo malo, nešto vidim sad mladih ljudi, neki su i kod vas bili gosti koji to razumiju, ali većina, ali oni su u tome i školuju se i tako dalje, ali većina ljudi koji se bave svojim drugim stvarima jednostavno ne razumiju. Tako da je upitno uopće da li nekog za ministra prije 45. a ja bi rađe 50. godine uopće postavljao. Dakle, jer tu još imaju ljudi puno energije, ali tu već imate jednu zrelost, jednu mudrost i shvaćate sve ove okvire, a na kraju krajeva prestali ste se baviti, ste vjerojatno riješili neke egzistencijalne pitanje, možete se dublje posvetiti nekim stvarima. Mislim da postavljanje premladih ljudi, negdje u Ustavu mi se čini da u jednom, ne znam koja to država, negdje sam Francuska pročitao. ima za predsjednika da ne smije biti mlađi od 50 godina. Evo vidite, recimo, dakle, ali mislim da čak negdje i za nekakve pozicije, administracije i tako dalje. Znači, da se jednostavno mora se doći do te određene zrelosti i mislim da je to itekako ispravno. To ne znači da mi sad trebamo staviti ljude od 70-80 godina kao savjetnike, dapače, ali u ovom nekom razdoblju, dakle, gdje ste vi neke stvari razriješili i došli do nekakvih zrelosti da možete voditi državu, to bi svakako trebalo. Ili možda to bilo, s obzirom da je Macron mlađi od 50 godina. Evo, ne znam, ali negdje sam pročitao, to postoji u Ustavu čak jedne države. Recite, spominjali ste taj famozni srpski svet koji onak zakamuflirano ima zapravo one svoje imperialističke osvajačke planove koji već 200 godina
od onoga Garašanina do danas kroz razne glasnogovornike tih osvajačkih pohoda postoje, žive i nažalost djeluju. I sad u tom kontekstu, to je eto najnovija neka egida, najnovija ideja. U Hrvatskoj se planira izgraditi navodno 45 srpskih kulturnih centara. Sad hoće li se izgraditi ili ne, ali recimo ako se izgrade tih 40... Neki su već izgrađeni, jel? Ako se izgrade. U svakom tom kulturnom centru će morati raditi 5-10 ljudi. Ne? Tko će to financirati? Ne? To je jedno. A drugo, što će se tamo događati? Ne? Kakvi će to biti kulturni centri u nekakvim... Neće svih 40 biti u Splitu, Zagrebu i Osijeku, nego će biti po nekim malim mjestima. Tko će, dakle, biti korisnik tih kulturnih usluga koje bi ti kulturni centri pružali i zapravo, s obzirom na ambicije srpskog svijeta, zar ne bi trebala postojati i određena sigurnosna provjera što će se događati u tim centrima, odnosno može li se dogoditi da ti takozvani kulturni centri postanu ispostave srpskih tajnih službi i ostvarenja tog projekta širenja srpskog svijeta? Pa gledajte, znači ja njima kapu skidam. Ne? Dakle, oni zaista rade jako dobar posao, dakle, srpska država, uključujući i Republiku Srpsku, oni rade jako dobar posao. Znači, oni su doveli do toga da zapravo mi sada sve što smo u ratu stvorili smo poprilično izgubili u miru i određene vrijednosti, sve to se dezavuiralo. Jel? I oni ozbiljno na tome rade i uspješni su tome. Dakle, i preko BIA i preko, znači mi kad kažemo BIA, onda mislimo, sad je to neko došli srpski agent ovdje i tako dalje. Ne, pa oni imaju svoje produžene ruke, dakle, službe uvijek radili su preko Crvenog križa, radile su preko različitih humanitarnih agencija, rade preko različitih udruga, rade preko političkih stranaka i tako dalje. Znači, nisu oni direktni sad izvršitelji pa preko medija i tako dalje. Znači, nego oni su u pozadini, u zaleđini i moderiraju i navigaju, odnosno ko lutkar sa ovim, lutkama na koncu upravlja sa određenim procesima i određenim modelima. To je ono što čini mi se da dobrom dijelu našeg i političkog i sigurnosnog vodstva nije jasno. I to je onaj dio gdje sam rekao da su sigurnosne službe uškopljene jer ne vide te opasnosti koje su van onih fizičkih napada koji se događaju, znači od terorizma, nekih bombi ili kad tenkovi krenu, avijacija ili nešto tako, rakete. Znači ne vide sve što ovo se događa. Dakle, vi imate različite napade koje mogu biti na gospodarstvo, koje mogu biti napadi na energetsku samodostatnost, napadi na prehrambenu samodostatnost ili suverenost, kako neko to voli zvati, napadi na obrazovanje, napadi na kulturu, napadi na istine, na vrijednosti, na narative. To su sve napadi koji dovode do razjedinjavanja društva i koji dovode zapravo do slabljenja kohezije. Dakle, napadi na hrvatsku nogometnu reprezentaciju, jel? Napadi na Thompsona, dakle, oni su samo, dakle, nisu oni glavne mete, ne? Glavna meta je hrvatska nacija, hrvatska država, a oni kao ikone, kao nosioci nekakvog jedinstva, neke kohezije, su odlična meta da se to jednostavno rasturi, da se to jednostavno uništi, da se njihov ugled uništi, da se obezvrijedi i tako dalje i tako dalje. I onda kad vi obezvrijeđujete te neke ideološke, duhovne stupove i vrijednosti određenog društva, vi njega zapravo rasturate, vi njega jednostavno uništavate i to ljudi nisu svjesni. Jel? Imate, ne treba nam vojska, to je bez veze, ajmo to ukinuti, to mladi ljudi gube godinu dana ili ne znam par mjeseci, mogli bi staž imati svašta nešto. To je bila agenda kad se to tamo 2008. ukidalo i ukinulo se. Ne?
Ali sad vi 20 godina nakon toga kad imate situaciju, ne znam, s ovakvim ratom i tak dalje, kad postoji mogućnost da se i to ovdje dogodi, ajde vi sad, koga ćete vi sad poslati da brani tu državu? Znači, tom jednom takvom kao nebitnom, marginalnom, benignom odlukom smo došli do toga da vi srušite zapravo obrambenu sposobnost jedne države. Ajde vi vratite svijest sad mladih ljudi, sad pa im vratite, dakle, pa im recite, slušajte, vi bi ipak trebali biti. Ajde, mislim da je ova kampanja jako dobro odrađena i vidimo da se ta svijest polako... Sa vojnim rok, jel? Tako, sa vojnim rokom i mislim da se prije svega ministar Ranušić tu najviše potegao, ali ok, za toga stoji premijer, stoji vlada, da se uspjelo nekako ljudima objasniti da je to ipak potrebno. Jel? Znači, tak neke benigne odluke dovode do toga da vi zapravo dovedete državu da jednostavno nema sigurnosne mehanizme. Tako i ovo sa ovim centrima, što će biti u njima, što će se tu događati. Prije svega uopće potreba za, ne znam, 100.000 ili koliko ima, 150.000 ljudi koji se izjašnjavaju kao Srbi u Hrvatskoj. Pa ja ne znam jel hrvatska nacija ima 40 nekakvih kulturnih centara u cijeloj državi, kad bi se pogledalo, nemam pojma, trebalo bi vidjeti. Jel? Da li uopće treba, da li je to potrebno? Što se događa u pravoslavnoj crkvi? Mi isto tako ne znamo. Ne? Ali vidimo da je pravoslavna crkva snažnu ulogu odigrala u srpskom svijetu, primjerice u preuzimanju vlasti, kompletne vlasti zapravo u Crnoj Gori. Jel? A taj Porfirije koji je ovdje dižan na pijedestal nekakvog sveca, gdje su se mnogi s njim družili i išli po pamet kod njega, je zapravo bio nositelj tog projekta u Crnoj Gori. To je ono što sam rekao, službe su uškopljene i one se boje preispitivati takve situacije, da ne bi neko rekao, slušajte, vi radite neke nedemokratske stvari. Zakon o sigurnosno-obavještajnom sustavu Republike Hrvatske i svi ostali zakone ne dijeli nikoga na ništa. On nigdje ne govori, niti drugi zakoni, ne smete dirati ovu ili onu skupinu. Etničku, novinarsku, intelektualnu, bankarsku ili nekakvu takvu. Ne, dakle, ako postoje određene sumnje i saznanja da neko radi na podrivanju nacionalne sigurnosti i hrvatskih nacionalnih interesa, onda nebitno u kojoj skupini on pripada, crkvi, da li je to katolička, da li je pravoslavna i tako dalje, službe bi trebale djelovati. Ali obzirom na pritisak medija, a to je opet, kažem, u sustavu hibridnog ratovanja, oni su uškopljeni i sad ne znaju kud će i što će. Jel? A s druge strane, često su imali političke vođe kojima oni odgovaraju, koji su ih vjerojatno i prozivali, pritiskali zašto se ovo radi, zašto ono, umjesto da ih potiču, da kažu, slušajte, sve što mislite da nije u korist hrvatskog društva i hrvatske nacije, vi morate istražiti. A opet to dovodi do toga da ta svijest na vrhu, ono što sam rekao, nije na razini da shvaća kako se čuva hrvatska nacija. Ne? Mislim, ulaskom u Europsku uniju hrvatska nacija ne bi trebala nestati. Mislim, ako idemo za to da nestanu nacije, kao što već jesu neke ideje iz Brisela, jel, pa onda da se ide na regionalno povezivanje neovisno o nacijama, pa će se onda, ne znam, Baranja povezivati sa mađarskim dijelom, sa Vojvodinom i tako dalje, Mediteran imate vi projekte koji se provode već, gdje se takve skupine ljudi povezuju kroz te projekte za sada, šta će biti u perspektivi, ne znamo, sa Italijom i sa Istrom i tako dalje. Ja kažem, dobro, u redu, ali nek se prvo velike nacije odreknu svoje nacije. Znači, nek Francuzi više kažu, ne, mi ćemo podijeliti Francusku i povezat ćemo, ne znam, Provansu sa Italijom, odnosno Italiju i taj dio tamo, pa ne znam, Poljska i Njemačka, jedan dio će se Bavarske tamo podijeliti i tako dalje. Ok, dajte vi to napravite. Zašto mislite da mi prvi kao mali trebamo napraviti? Pokažite nam primjerom. No? Pokažite nam primjerom, ne znam kako ćete se vi to povezati, kako ćete ukinuti tu, znači, nacionalnu vlast, pa će biti nekakva regionalna, pa će Europa neće biti više 27-28 država, nego će biti, ne znam,
50 nekakvih regija, evo, ne. Dakle, da vidimo kako će to funkcionirati i ko će to od vas smjeti i htjeti potpisati. Ne. Ovih dana u Europskom parlamentu u Briselu jedan francuski eurozastupnik srpskog porijekla, neki izvjesni Nikolić, čini mi se, ne, postavio je izložbu o Jasenovcu. To je, dakle, narativ, onaj srpski 700.000 i tako dalje žrtava. I sad, baš danas čitam, hrvatski eurozastupnici su danas progovorili o tome, osudili čak i to jednako i desnica i ljevica hrvatskih eurozastupnika. Ne? Međutim, čini mi se da je to jedna zakašnjena reakcija, pošto je ta izložba tamo već stoji 2 tjedna, svatko tko je htio vidjeti, vidio je. Kako to da hrvatske obavještajne službe na vrijeme ne signaliziraju pripremu takvog jednog projekta, pa onda recimo Hrvatsko ministarstvo vanjskih poslova uputi jednu notu Europskom parlamentu da je neprihvatljivo takvu jednu krivotvorinu tamo postaviti bez suradnje recimo sa hrvatskim jasenovačkim javna ustanova. Ministrica Koržinek bi to telo. Pa recimo da, kako to da, je li to propust hrvatskih tajnih službi ili državne vanjsko-političke administracije? Pa gledajte, dakle, Hrvatska, dakle, SOA, Sigurnosno obavještajna agencija koja pokriva i taj dio vani, dakle i inozemstvo, bi to svakako trebalo na vrijeme znati i signalizirati. Ali, dakle, ja sam uvjeren da oni uopće nemaju kroz smjernice koje su navodno sad tek nakon 4 godine dobili, jer se 4 godine VNS nije, odnosno Vijeće za nacionalnu sigurnost sastajalo, da oni nemaju to usmjerenje da prate to, takve stvari, kažem. Dakle, oni su po meni potpuno krivo samo fokusirani na ovaj sigurnosni segment nacionalne sigurnosti. Na ovaj društveni segment nacionalne sigurnosti, kao što je, dakle, rekli smo sve od kulture, ekonomije, turizma i tako dalje, mislim da uopće nisu fokusirani, obrazovanje i ostalo uopće nisu fokusirani i da jednostavno ne detektiraju takve situacije. Da bi trebali, svakako bi trebali, jer je to opet, dakle, isti taj narativ o kojem govorimo, to je opet napad na hrvatsku naciju, sa ciljem da se hrvatsku naciju drži u klečećem položaju i da ako bi ona nekad nešto prigovorila, dakle, Srbiji ili nešto, oni bi uvijek izbacili adut, evo vam Jasenovac. Jel? I kaj je najbitnije, mi taj narativ i dalje njegujemo. Znači, mi čak pozivamo djecu i školstvo da svi idu u Jasenovac. Znači, ja kad sam bio pionir maleni, ja nisam nikad bio u Jasenovcu. Nije bila obveza da idu škole tamo. Bilo je, ne znam, za Kumrovec, Kuću cvijeća i takve stvari. Jasenovac recimo nije. Znači, ni taj narativ tada nije bio toliko jak u toj potpuno protuhrvatskoj tvoreni Jugoslaviji koja je tada vladala, a mi sad imamo takvu situaciju. To znači samo da velim, našim političkim vođama nije jasno što se tu dogodilo. Dakle, opet bi trebali samo slijediti Tuđmana koji je rekao da se ide pokloniti svim žrtvama u Jasenovcu, dakle i ustaškim, ali i komunističkim, i dodao je, ali nemojmo zaboraviti da je od 45. do 48. taj logor radio, ali u funkciji Jugoslavije, i da su mnogi ustaše i domobrani tamo poginuli. A dakle, on je povjesničar koji se bavio 30 godina poviješću, na kraju krajeva to je izučavao, pisao knjige i tako dalje. Sigurno je bio upoznat što se sve tamo događalo. Dakle, kad bismo mi redefinirali to i rekli u redu, Jasenovac je bio, sad da ne ulazimo sve, da li je bio radni logor, da je bio sabirni logor, da li je ovakav. Ono što se do sad utvrdilo, mislim da je svega nekih oko 1000 žrtava, sve zajedno sa Starom Gradiškom. Mi dalje tu bajamo priče, eto oni o 700.000, u Hrvatskoj je neki narativ o 70.000, dakle istraživački gledano, povijesno gledajući, ima onoliko žrtava za koliko imate dokaza. Jel?
Znači, istovremeno u ovim svim različitim jamama, evo neki dan je 28 žrtava i to mladih cura i momaka koji su bačeni živi u jame negdje u Dalmatinskoj zagori, ako sam vidio, pronađeni. Tu su žrtve, tu su pronađene kosti. Ne? Imate Hudu jamu, imate, dakle, gore u Sloveniji tisuće hrvatskih kostiju, to je konkretno. Ne? I svugdje tih jama ima gdje su Hrvati stradali, ali gdje su ovih drugih nisu, tamo nema tih, odnosno nema u tom broju koji se govori, ali su tam druge metode primijenjene, jel? Koje partizani nisu znali primijeniti kad su ubijali Hrvate, jel? Nego su tam druge metode, od drobilica do spaljivanja, to su bile po 100 metara visoki nabacani leševi gdje su se spaljivali. I to niko vidio nije i tako dalje. Dobro, sad ste ironije. Sarkastičan sam, naravno. Dakle, hoću reći da treba se jednostavno rukovoditi s onima za što ima dokaze. Razumijete? To ko da ja sad dođem kao nekadašnji policajac, tada, i sad prijavim nekoga, ja mislim, i sad ću mu ja napisati, ja mislim da si ti ubio onoga. Nema nikakav dokaz. Niš nemam. Ali ti si ubio njega, ajde u zatvor. Ne. To je smiješno. Znači, država se mora jednostavno drugačije postaviti prema tome, jer mora shvatiti da taj, dakle, Jasenovac nije samo simbol zločina koji se tamo događali u jednoj i drugoj vlasti, nego je prije svega bič kojim se stalno udara po izmučenim hrvatskim leđima već od toga. Jel? Dakle, i mi stalno moramo klečati da bismo se opravdavali da mi nismo nešto što se cijelo vrijeme nama gura, a istovremeno zapravo, ne znam, mislim da je Stipe Lozo i kod vas bio u emisiji, koji je čovjek kao povjesničar dokazao da se zapravo genocid sa različitih strana sa planom, dakle plan koji je postojao, koji su se pisali planovi, događao nad hrvatskom nacijom. Jel? I mi umjesto da uđemo u tu povijest, da skinemo taj teret, taj jaram sa naših vratova i leđa, mi još to dalje podgrijavamo i financiramo i plaćamo. Dakle, to jednostavno nije normalno. Znači, moramo doći na tu razinu svijesti i reći, ok, dogodilo se to što se dogodilo s jedne i s druge strane, moramo to svesti na razine brojki koje su stvarne, koje su dokazive, koje su činjenične. Znate, ne treba 50.000 ljudi ubiti u Jasenovcu da bi smo mogli reći da to što se tamo događalo nije dobro. Da je to tamo, da je svojevrstan zločin i tako dalje. Znači, samo kao sabirni, dakle, zar nije dovoljno problematično ako vi sabirete ljude po osnovi toga što je neko Židov ili nešto drugo. S tim da se razumijemo, dakle, Srbi po tom osnovu nisu tamo sabirani, nego po nečim drugom. Nego samo Romi i Židovi su po tom nacionalnom ključu. To je već dovoljno strašno, dovoljno katastrofično. Da li sad potpada pod zločin, trebao bi pogledati što je ranije bilo i što su ih slali. Dobro, sad oni su imali priču da se šalju zato jer idu na rat u Njemačku. Ne? Pitanje je u kom momentu je hrvatska vlast saznala da zapravo ljude ubijaju tamo. To je pitanje. Jel? Ali već to, dakle, stigmatiziranje i obilježavanje poprilično teško i opterećavajuće. Znači, ne treba tu ništa dodavati što nije dodano, ali isto tako se mora maknuti ono što je dodano i za što nema činjenice i nema dokaze. I mora se reći i ono što se događalo od 45. do 48. I mora se isto tako reći što su radili partizani, dakle, i četnici preobučeni u partizane koji su ušli u Zagreb i na Bleiburgu i tako dalje. Te stvari se moraju raščistiti. Mi to moramo sravniti. To je dobro za zdravlje hrvatske nacije. Znači, i jedno i drugo. I moramo uistinu pogledati u oči, ali se isto tako ne dozvoliti da nam neko stalno nad glavama mače bićem i drži nas u svojevrsnoj pokornosti s nečim što se nije dogodilo, a istovremeno mi ne otkrivamo što su ti koji drže bićeve nama nad glavama
zapravo radili tada u svojim državama, kakve su zločine radili i kakve su zločine radili za vrijeme Domovinskog rata. Znači, o tome se pisnut ne smije, tome se ne smije ploče postaviti, ne znam, u Stajićevu ili ne znam već i drugdje, a kamoli da se ide tamo obilježavati. Zašto Hrvatska ne zatraži jedan jesenovački cvijet da se napravi u Beogradu ili kraj Beograda, koji bi simbolizirao zločine koji su oni napravili za vrijeme Domovinskog rata? Zašto to nek naprave to? To Hrvatska treba tražiti. Ok, imamo Jasenovac, ali ajmo napraviti jedan takav i u Srbiji, dakle, gdje su se svi zločini događali, ovi koji su događali. Jel? Znači, to se ne radi. Dakle, mi s jedne strane šutimo, klečimo. Ja imam osjećaj kao da mi nastavljamo sa proljećarskom šutnjom, iako smo zapravo stvorili državu i tako dalje, pod svim tim teretima i pritiscima koji nam se stavljaju, umjesto da se toga oslobodi i kažemo, ok, ajmo realno sagledati sve te stvari, činjenice i to razriješiti. I onda bi bilo puno manje prijepora i u hrvatskom društvu, jer te tenzije često dolaze od tih neistina. Često dolaze od tih stvari, često dolaze od tih zabluda koje vladaju još uvijek i u našem obrazovnom sustavu, ali i u medijskom sustavu i u narativu koji inače kola u društvu, i često je ljevica zabluđena sa tim stvarima da ne može te stvari raščistiti. Sad, da li pod pritiskom čijim, kakvim i tako dalje, ali nažalost vidim i u desnom segmentu trenutne vlasti kojem to nije potpuno jasno da se to treba raščistiti i na kakve prave temelje ovoga postaviti. Ništa ne treba umanjivati, ali ne treba niti uveličavati. Znate, u slučaju Jasenovca se događa jedan paradoks koji je toliko očit i koji se u toj očitosti iz godine u godinu ponavlja. A to je otprilike kao da, recimo, je jedan čovjek na sudu pravomoćno osuđen za ubojstvo na temelju svjedočanstva njegovog susjeda koji kaže da je taj čovjek ubio nekoga i zakopao ga u vrt, a da pritom nikad nije učinjena ekshumacija i pronađeni ostaci tog navodnog ubijenog. Možete li zamisliti da bi takva neka presuda mogla proći na nekom hrvatskom sudu? Gledajte, ja velim kao istražitelj i kriminalisti i tako dalje, uvijek sam se volio rukovoditi sa dokazima, jel? I često smo imali znate, kad znate da je neko nešto počinio iz niza indicija, ali nemate dokaza i ne možete ga prijaviti, jednostavno morate ga pustiti. Jel? Tako i ovdje, ja samo govorim, ajmo vidjeti ono što se može dokazati i ono što je dokazivo. Znači, ne sa pričama, ne sa nekakvim procjenama stanovništva ili nekakve takve stvari, nego jednostavno dokaz. Dakle, s tim da dokaze dijelimo na materijalne i dijelimo ih na personalne. Personalne su, dakle, svjedoci. Svjedoci su se pokazali kao najnevjerodostojniji dokazi. Znači, ono što jest i što zapravo ne laže, i mi to u kriminalistici tako i tretiramo i govorimo, su materijalni dokazi. Znate. Kad vi nađete, dakle, tijelo, nađete leš, nađete kosti, to je dokaz koji se ne može pobiti. A kad neko, znači jedan da nađete, to je dokaz. A kad neko kaže tamo je 100 ubijenih, a nemate materijalni dokaz za to ne možete uzeti kao vjerodostojno. Znači, o tome koliko je tamo pobijen i ko je sve pobijen se je lagalo iz različitih razloga. Jel? Neki su sveučilišne karijere na tome izgradili, neki su dobivali bolje plaćene radna mjesta, neki su možda bili zbog toga eskulpirani iz nekih odgovornosti i tako dalje, da bi taj narativ širili, naravno onaj poznati koji je zbog ratne odštete od Njemačke i tako dalje. Sva ta vremena su iza nas, sve to više ne treba i jednostavno moramo promijeniti svijest i temeljiti ih na činjenicama i na dokazima. I to je to. Evo, kad kažete svjedoci, sad kad je bila godišnjica tog takozvanog proboja logaraša prije tjedan dana obilježeno, pa su onda tamo komemorirale delegacije predsjednika Sabora, države, vlade. Hrvatska televizija u središnjem dnevniku je objavila kratku izjavu jednog od navodnih svjedoka zbivanja u Jasenovcu, znači jedan čovjek koji ima 86-7 godina, koji je tada imao, pazite, 5 godina, bio u logoru, i on opisuje kako su
tamo svaki dan dolazili kamioni, odvodili neke ljude koje nakon toga više nitko nije vidio. Ne? Zamislite, on se sjeća, dakle on kad imao 5 godina, on zna da su odvodili ljude koje nakon toga više nije vidio. Mislim, to je toliko jedno očito nevjerodostojno svjedočanstvo. Ne? Pa dobro, ja čak kad bi posvetio I da to tako ne kritički prođe od strane to vam je tako, ja vam kažem zbog kojih razloga. televizije. To je tako vrijeme bilo jugoslavensko kad se trebalo... Ali danas je to Hrvatska država. Danas treba promijeniti, zato kažem, jednostavno moramo... Ali to vi ne možete promijeniti dok god se hrvatska vlast ne oslobodi tog narativa. Dakle, mi moramo svijest osloboditi. Mi se moramo maknuti, kaže Aralica, iz mentalnog komunista, ja bih rekao i iz mentuma žrtve. Jel? Znači, mi se moramo maknuti s te svijesti. Kad se to oslobodi, onda će se osloboditi institucije da mogu profunkcionirati i da mogu sve te stvari istražiti, a onda će se osloboditi i obrazovni sustav da to uđe u obrazovni sustav i da se tamo počinju govoriti, pričati istine, a onda će i svi mladi naraštaji konačno shvatiti o čemu se radi. Znači, mi moramo znati da Jasenovac, kažem, nije samo simbol zločina, nego je to jedan bić, to je dakle simbol, jedan narativ koji se nama gura i nas se želi držati pokornosti. Ne samo Jasenovac, nego mnoge druge stvari, ali to je onako najjači, recimo, jedna situacija koja je povezana onda sa Izraelom, sa Židovima i sa svima tamo, dakle i Srbi to jako dobro koriste i povezuju i na neki način prijete različitim udrugama, različitim židovskim asocijacijama koji mnogi ne znaju, nisu upoznati i tako dalje, a oni koji jesu, imali smo dakle onu židovku koja je jasno napisala i govorila o tome kako su zapravo i Stepinac i ostali spašavali i koliko zapravo nisu slušali ono što je Reich nalagao, a mi znamo da je zapravo veleposlanik bio guvernator nezavisne države Hrvatske i da je se njega slušalo, znači njemački veleposlanik u Hrvatskoj, njega se je slušalo i ono što je on određivao, to se radilo, koji i svim drugim državama, dakle i u Srbiji, Francuskoj i ne znam gdje god su bile kvislinške vlade uspostavljene, tako je to funkcioniralo i oni su gurali te narative koga se što i gdje i često se i pod nadzorom njihovih službi SSS-a se provodilo, sakupljalo ljude, transportiralo u Njemačku i tako dalje. Mi ne možemo se eskulpirati da tadašnja Hrvatska država u tome nije sudjelovala, ali isto tako ne treba to uveličavati na načine kao što se radi, jer se to događalo nažalost svugdje gdje su bile kvislinške vlade, gdje su Njemci bili na vlasti. Na kraju krajeva Beograd je prvi proglasio Judenfrei, tako da mislim, to je iluzorno o tome na takav način raspravljati, ali oni to jako vješto koriste da bi zapravo otklonili svoju odgovornost za ratove i za ubojstva i za zločine u 90. godinama, ali mi moramo postati svjesni toga, osloboditi se toga i onda će Hrvatska država drugačije prodisati. I ovo sam htio još samo reći, dakle, i mi moramo imati demokraciju, moramo imati ljevicu, desnicu, kako god centar. Samo ono što treba preporučiti je to da ima puno tema s kojima se ljevica može baviti, a ne bavi se, nego se bavi ovim temama koje zapravo idu na razjedinjavanje, na raslojavanje hrvatske nacije, a ne ono što bi nas ujedinilo i gdje bismo mogli iznaći bolja rješenja koja možda sad vlast vidi, poput, ne znam, poljoprivrede, poput gospodarstva, poreze, znači bankovnog sustava, mirovinskog sustava i tako dalje. To su teme koje su za ljevicu, koje bi trebale biti interesantne, koje što su svugdje u svijetu. Dakle, vi imate ljevicu u Izraelu, ali kad su nacionalni interes u pitanju i nacionalna sigurnost, oni su tu jedinstveni potpuno. Dakle, imate neke skupine koje prosvjeduju i to, ali to je daleko od toga, od raslojavanja kakvog imamo u Hrvatskoj. Evo, iskoristit ću priliku da, dragi prijatelji, ako želite nešto više saznati o razdoblju Drugog svjetskog rata, dakle, evo, nedavno smo objavili ovu knjigu Branili smo državu od Vjekoslava Vrančića, koji je bio, ministar u vladi NDH, član tog ustaškog pokreta, ali onako vrlo neostrašćeno piše o tim zbivanjima i to kao svjedok, sudionik i protagonist nekih važnih događaja. Spomenuli ste ljevicu. Recite, imamo li mi u Hrvatskoj
ljevicu koja je nacionalno orijentirana? Da, bojim se da nemamo. To je taj stvar zato što oni svi imaju ovaj narativ koji je, on je zapravo velikosrpski. Od toga da smo mi bili agresori u Bosni, da smo ogromne zločine počinili u vrijeme Domovinskog rata, od toga da sada imate teškog ustaštva u Hrvatskoj ili uopće da ga ima, jel? Da se ne suočavamo sa prošlošću i tako dalje. Znači, to je sve nešto što vi čujete i tamo, jel? Znači, a ne bave se ovim temama koje su po meni koje su ključne, naravno sa korupcijom i kriminalom kojeg ima u ogromnoj mjeri, vidimo to svaki dan. Znači, to su stvari gdje bi se oni trebali opredijeliti, ali tako da mi je ovo iznimno drago i pohvalno da je, dakle, ovdje i lijevi i desni zastupnici u Briselu su reagirali ovako, zakašnjelo, ok, možda nisu znali, možda nisu vidjeli, kad je u hrvatskim medijima to došla vijest, onda su vjerojatno se probudili. To je ono što smo konstatirali, znači nedostatak Hrvatske sigurnosne službe. Rekli smo otkud to zapravo vuče korijene i gdje bi to trebalo nadograditi, ali i to je dobro. I tako bi trebalo i u Hrvatskoj nastupiti. Znači, to ne kaže se da itko, pa mislim niti HDZ kao desna strana, ma mislim niti DP koji je sad u vladi, ne negiraju postojanje Jasenovca kao logora ovakvog ili onako, ali tamo naravno da su se zločini su događali. Da li je on u narativu svom bio usmjeren da radi tamo zločine, po svemu ono što se sada saznaje i povijest rješava i novi istraživači od Vukića pa nadalje, povjesničara Jurčevića i tako dalje, koji je magistrirao na tome, očito nije imao taj narativ i tu namjeru, jel? Ali da je bio u funkciji zločinačke Njemačke, to je svakako bio. Ne? Ali jednostavno te stvari treba raščistiti. Znači, ne treba negirati, ali i uveličavati i to stalno koristiti u tom smjeru i razdijeliti društvo na tim osnovama. Pa mislim, to je smiješno. S druge strane, imate jednu Srbiju koja je potpuno rehabilitirala četničkog vojvodu Dražu Mihajlovića, koje inače i taj pokret je zapravo rehabilitirala i svrstala ga zapravo u funkciju stvaranja srpske države, što on zapravo uvijek je i bio. I oni su u tom kontekstu i vrlo mudro i pametno napravilo, što je očito Paveliću faljalo u to vrijeme, i jednostavno se presvukli i prešli na Titovu stranu i onda su još dotukli hrvatski narod gdje su ga god mogli dotući, od Bleiburga pa nadalje, i naravno u toj Jugoslaviji su nastavili sa tim stvarima. A imate jednu knjigu koju je napisao mislim da je Cohen napisao, koji govori o tome kako Tajni rat Srbije. Da, ali kako zapravo i naseljavanje po područjima bivše Jugoslavije je bilo u svrhu pripreme zapravo ono što se nama dogodilo u Domovinskom ratu, odnosno da te ljude koje su oni naselili po tim područjima iskoriste za pobunu, za prikaz zapravo građanskog rata, i da im budu baze, sletne piste gdje oni mogu se pozicionirati, gdje mogu i sa JNA i sa ostalim što se sve nama u Domovinskom ratu događalo. Tako da je pitanje u koju svrhu se i ti kulturni centri u perspektivi guraju da se rade. Ne? Na kraju krajeva vidjeli smo i ove stvari koje su događale i sa Medakovićem i sa onom izložbom u Vukovaru, Splitu i tako dalje. To sve ima jedan zapravo istu podlogu i isti kontekst, i onda kad vidim da to naša država financira, onda je stvarno je porazno. Jel? Evo sad kad ste spomenuli kako su jednako naši europarlamentarci s ljevice i desnice reagirali, čak bi mogu izdvojiti reakciju Gordana Bosanca, znači čovjeka koji dolazi iz kvote Možemo, znači tvrde ljevice, koji je možda imao najzanimljiviju reakciju kad je uputio primjedbu ovom organizatoru, ovom Srbinu iz Francuske, Nikoliću, pa je rekao, ajde kad se već toliko borite protiv za prava stradalih ljudi u logorima, organizirajte takvu izložbu o Srebrenici, recimo. Ne, to je bila možda najjača izjava. To je odlično, ali ja kažem, dakle, čini mi se da vi ne možete istinu spriječiti. Znači, kad tada, na koji god način, ona će naći načina da ispliva. Ne? I ta svijest morat će se mijenjati i u Hrvatskoj.
Dakle, i po meni, recimo, SDP se treba ugledati na Piculu. Dakle, oni nek se ugledaju kako on neke stvari sada radi i vodi. Znači, jednostavno, čisto posložiti stvari i reći, dakle, ovo ne radite dobro, ovo radite, ovo ide u ovom smjeru, ono ide u ovom smjeru. Znači, nema to veze, vi ste Srbi ili ste ovako. Ne, vi ne poštujete, dakle, stečevine Europske unije, a htjeli biti će Europsku uniju. I to u pravosuđu, u medijima, ovome, onom. Dakle, sve je jednostavno dokazivo, sve se može lijepo istražiti, sve se može lijepo prikazati i u tom smjeru treba ići. Jer Srbija ovakva, dakle, da uđe u Europsku uniju sa ovakvim narativima, sa ovakvim idejama, sa ovakvom katarzom kojom nije prošla, dakle, uopće nije prošla katarzu, dakle, oni su sve izvrnuli, oni sada, znači, ne priznaju ništa što su radili u, dakle, tijekom posljednjih 100 godina, ali posebice 90. godinama. Znači, oni ne priznaju da su bili uzrok, oni se ravnaju posebice, dakle, potpuno po onim protokolima, velikosrpske ideologije i tako dalje. Znači, oni jednostavno to oživotvoruju. I dok se to ne promijeni, mi ćemo imati probleme sa tim susjedom. Jer mi ne možemo maknuti se od tog susjeda, ne možete ga birati, ne možemo Hrvatsku odseliti sada do Norveške. Znači, imamo to što imamo, ali moramo postati svjesni što se događa u tom kontekstu i to je ono što dakle, ljevici fali, a bojim se čak i jednom dobrom dijelu na desnici, jer recimo da je svjesna toga ova Koržine Kožbolt, ona ne bi sigurno te stvari financirala, ona kaže pa to je demokracija. Ne, nije demokracija. Dakle, hrvatsko društvo nije tu da financira i hrvatska nacija i hrvatska vlada sve što ko hoće. Pa onda možemo reći da ajmo sad financirati jer je demokracija, ne znam, pedofiliju ili ne znam, ili nekrofiliju ili takve neke stvari. Evo, demokracija, to neka skupina ljudi upražnjava. Pa ajmo to financirati, jer demokracija. A malo je falo da jedan pjesnik dobije nagradu. Pa vidio sam, dakle, dobio je, samo su mu onda uzeli, ne, razumijete. Znači, stvar je u tome da nije to demokracija. Dakle, naš interes kao hrvatskog društva i hrvatske nacije da financiramo samo ono što pomaže u opstanku i razvoju hrvatske nacije. Ništa drugo. Da. Za nas druge ne treba biti briga. Razumijete, ako netko hoće svoje narative financirati, hoće Filipinci svoju kulturu ovdje, pa nek si financiraju. To je demokracija, da mi njima ne dozvolimo, da im ne zabranjujemo. Ko što se nekad zabranjivalo nekima, ne znam, od Indijanaca, Aboriđena i tako dalje, da nešto upražnjavaju. Ne, vi samo upražnjavajte i radite svoje. To je demokracija, to je građansko društvo. Ali zašto bi mi to financirali? I još financirati ono koje rastura hrvatsku naciju i hrvatsko društvo. To je suludo. Da, inače ministrica je oboljena. Recimo, ta situacija na ljevici je s jednim dijelom možda posljedica toga što je cijela ljevica trenutno u sjeni Zorana Milanovića. Ne? A recite koliko sukobi na relaciji Zoran Milanović i Andrej Plenković zapravo dovode u pitanje tu sigurnosnu situaciju u Hrvatskoj, osobito u kontekstu ovih ratnih prijetnji, pa evo recimo sad išao je ministar obrane u Izrael, pa mu predsjednik države ne dozvoljava da se razvije jedna suradnja hrvatske i izraelske vojske. Nije dozvolio da idu naši časnici tamo surađivati sa ukrajinskim vojnicima, pa se ne može napraviti rotacija kompletnog diplomatskog kadra kojemu istekao rok. A znamo da je u svakoj normalnoj državi diplomacija je udarna pesnica državne politike. Ne? Mi to nema. Kod nas je ministar vanjskih poslova možda 3. ili 4. po rangu, a treba biti prvi. Ne? Pogledajte, državni tajnik je u Americi istovremeno i ministar vanjskih poslova. Ne? Pa onda ova nemogućnost izglasavanja sudaca Vrhovnog ustavnog suda. Dakle, odnosi oporbe i pozicije su kao da se radi o ljutim neprijateljima, a ne o konkurentima koji se bore oko istog cilja. Ne? Koliko je zapravo taj odnos Milanovića i Plenkovića uzrok ovakvim anomalijama? Jesu li te anomalije dovodili u pitanje sigurnosnu situaciju u Hrvatskoj? One na neki način razjedinjavaju i rasturaju više sektora, više segmenata u hrvatskom društvu. Znači sve ono gdje dakle, predsjednik dijeli ovlasti sa
vladom, odnosno sa premijerom. Jel? Znači, to je sudstvo, to su sigurnosno-obavještajne službe, to je diplomacija i naravno tu je vojska. Jel? To je zato što je u hrvatski ustav tamo 2000. godine ubačen taj jedan virus, ta jedna podvojenost u ovlastima koja mislim da nije dobra. Znači, kako god ona pretegnula u budućnosti, mi ju moramo raščistiti. Da li da te ovlasti pripadnu samo premijeru, da li da pripadnu predsjedniku, kako god, da li idemo na nekakav čisto parlamentarni, možda kancelarski sustav ili da idemo ponovo na polupredsjednički, da li da idemo na nekakvu kombinaciju američkog sustava gdje je predsjednik istovremeno i predsjednik vlade, što možda za jednu malu državu poput nas bi bilo najbolje rješenje, obzirom da istovremeno vi morate imati nekoga ko je nositelj suvereniteta, pa to može biti, pa to je uglavnom predsjednik države. Da li idemo na situaciju da bude Sabor, koji zapravo što stoji u Ustavu je da je nositelj suvereniteta, pa da predsjednik Sabora bude u nekim kriznim situacijama šef države. To je sad situacija i model koji mi moramo raščistiti. Svaki od ovih modela je po meni bolji nego ovaj sada postojeći. Jer on dovodi do ovih prijepora i do ovih razjedinjavanja i zapravo on onemogućuje institucije da funkcioniraju onako kako trebaju funkcionirati. Što se tiče američkog sustava gdje je njima drugi čovjek, kako se zove, zapravo ministar vanjskih poslova, državni tajnik, tom ne možemo mi poistovjetiti zato što je njima vanjska politika ključna politika. Jer oni na vanjskom planu zapravo ostvaruju svoj prosperitet. Jel? Znači, uz vanjske poslove i vojsku oni zapravo su to što jesu u svijetu. Mi nemamo takvu politiku i nemamo nikakve takve težnje da bi negdje uvodili red u svijetu, da to najblaže navedem, odnosno imenujem. Tako da to nije nužno, ali da svakako je jako bitna i da je ona jako zanemarena i da nam se zbog toga svugdje u svijetu ili na dosta mjesta u svijetu događaju ovakve situacije koje se dogodile u Briselu, gdje bi naravno zajedno sa obavještajnim sustavom veleposlanstva trebale vidjeti što se događa. A nije samo uzrok tome što oni nisu novo imenovani, što su već tamo po 8 godina i tako dalje, nego mnogi jednostavno nisu prohrvatski niti usmjereni. Jel? Znači, u tom smjeru treba isto gledati. Znači, treba postaviti čvrste hrvatske orijentirane ljude, neovisno da su s ljevice i s desnice, ako ih na ljevici ima, nadam se da ih ima, evo sad i ovo je pokazalo ova reakcija u Briselu da ih ipak očito ima, takve ljude treba postaviti vani. Što se tiče, znači, toga da predsjednik priječi da se mi naoružavamo iz određene države, jer je ta država po njemu sada postala genocidna, jel? Znači, mi možemo razmišljati što hoćemo, da li je Izrael ovakav ili onakav i ne slagati se s ovim što on radi i reći da on koristi svoju pomno, odlično 70 godina izgrađenu agendu žrtve da bi sad zapravo druge žrtvovo. Sve mi to možemo reći i biti svjesni i tako dalje. Međutim, kad je naša sigurnost, naša nacionalna sigurnost u pitanju, a za što je predsjednik države izabran, onda mi trebamo surađivati, ako treba, i sa crnim vragom da bismo osigurali tu našu nacionalnu sigurnost. Tu onda je nebitno što mi mislimo da netko radi ili ne radi. Dakle, mi njega nismo birali da on ima svoje mišljenje kakav je Izrael država, nego smo ga birali da on radi u hrvatskim nacionalnim interesima. A raditi u hrvatskim nacionalnim interesima je nekad i šutjet i nekad neke stvari ne reći. Jel? Da biste dobili određene benefite i određene koristi i određene interese. Ako bi on bio glavni tajnik UN-a, onda je to druga priča, onda on naravno ima, on je pozvan, on je biran da u cijelom svijetu kaže neke stvari. Ili recimo papa, jel? Ako bi bio Milanović papa, onda je logički da on ima prijepor ko što ovaj papa ima sa
sa predsjednikom Amerike, jer kaže, slušajte, nije kršćanski ubijati ljude okolo. Samo se zna koji ratovi koji su dozvoljeni i u kom kontekstu je dozvoljeno nekog ubijati. Ovako, iz neke agende ići ili iz nekakvih svojih poslovnih ili čak tuđih nacionalnih interesa ići u rat, to nije dozvoljeno kršćanstvu. No se nemojte furati na to i nemojte govoriti mi smo veliki kršćani, a zapravo radite nešto što nije kršćanski. Dakle, onda bi on mogao to. Ovako, kad on štiti naše interese, to njemu ne bi smjelo biti dozvoljeno, ali mislim da to njemu nije jasno. On misli da mora imati mišljenje o svemu u svijetu i tako dalje. Ne, on mora imati jedino mišljenje, jedno jedinstveno mišljenje kako osigurati opstanak hrvatske nacije, pa i u tom sigurnosnom smislu. I po meni je to pogreška da je to išao zabraniti, a s druge strane kad ste govorili o ljevici i o Milanoviću s početka pitanja, mislim da ta ljevica upravo bi se u mnogim stvarima trebala ugledati na Milanovića. Jer Milanović je, naspram onoga kad je bio predsjednik vlade, napravio tektonski iskorak u nacionalnom smislu. Jel? Dakle, od toga da je recimo odlikovao, dakle, mnoge postrojbe u Herceg Bosni, što se i neki ranijih, ajmo reći, više prohrvatski predsjednici nisu osudili, do toga da govori da ima sasvim drugačiji pozitivistički stav o Domovinskom ratu, o braniteljima, kaže malo hrabrih ljudi i tako dalje. Znači, tu bi se mogla ljevica mnogo čemu, ta sadašnja, koja ne znam koliko je hrvatski orijentirana, ugledati kako on to radi. Od toga da je, ne znam, na nekim skupovima zadnjima gdje SDP nije uopće prepoznao da bi trebala koja hrvatska zastava biti nakon što je on, ajmo to tako, viknuo, cijela dvorana bila u hrvatskim zastavama i tako dalje. Znači, mislim da je i on isto sazrijeva, ali to je ono što sam govorio. Nije mjesto u vladi ili u uredu predsjednika da ljudi sazriju, da shvate što je nacija, da shvate što je nacionalna sigurnost, nego to treba puno ranije. Znači, puno ranije treba shvatiti, razumjeti tu opciju. Nažalost, ni hrvatski birači to ne vide ni ne prepoznaju pod teretom različitih drugih stvari koje ih tereti, od korupcije do, ne znam, ranije ekonomske situacije, što je sada, dakle, mi smo u izuzetno povoljnom i pozitivnom ekonomskom ciklusu unazad 5 godina i to je, mi se čini, najveća zasluga ove vlade, da se standard stvarno diže, dakle od mirovina, plaća i tako dalje, gospodarstvo raste, približavamo se toj Europskoj uniji, bez obzira što je i inflacija ogromna i bez obzira što je sve poskupjelo, iako se govorilo da neće uvođenjem eura, znalo se da će to tako biti, ali nekako se dižemo na toj ljestvici kad pogledamo susjedne države iz ex-Jugoslavije, znači koje su daleko iza nas i po prosjeku plaće i po nominalnim plaćama, po rastu BDP-a i svega ostalog. Ali znači sve te stvari treba nekako, nije samo to dovoljno, znači treba razmisliti o ovim stvarima koje smo ranije govorili, znači i o tom Ministarstvu kulture i Ministarstvu obrazovanja i svim ostalim segmentima društva koji zajednički pridonose ne samo sigurnosni segment, nego i ovaj drugi dio društveni koji zajednički pridonosi opstanku i napretku i prosperitetu hrvatske nacije. O demografiji da ne govorim. Dakle, to bi stvarno trebalo jake, snažne mjere uvesti, a ne poput ovih nekih što se dogodile gdje se, ne znam, posebno vrednuje za dobivanje stana status braka i obitelji, da bi onda to neko išao rušiti i rekao to je, ne znam, to je diskriminirajuće prema pojedincu. Pa mislim, dakle, što želimo? Koje vrijednosti želimo? Ako želimo demografiju, ako želimo, onda moramo imati neku obitelj, ne možemo imati pojedinca, onda moramo na neki način sankcionirati to što netko ne ulazi u to, odnosno to nije čak sankcioniranje, nego je nagrađivanje što je neko ušao u brak. Brak je, mislim, isto svojevrstan teret. To je briga, to je odricanje slobode, to je odricanje slobodnog vremena, odricanje nekih hobija da bi mogao se posvetiti obitelji i dizati djecu i tako dalje. Odricanje, ne znam, nećeš si moći kupiti nekog BMW-a ili Mercedesa ili ćeš ga potrošiti na djecu. To treba itekako nagraditi.
A da bi društvo i nacija opstala, džaba vam sva oružja, džaba vam sve tvornice, ako nema tko u tome, nema ko raditi i nema ko, kako bi rekao, rukovoditi sa tim oružjima, sa tim strojevima i sa svim ostalim. Da. I ako će vam ući, znači za koga gradimo tu državu? Za koga? Gradimo za strance. Gradimo za, ne znam, sutra Nepalce, Filipince ili ne znam, neke desete koji će ući u ovu prelijepu državu i živjet će u njoj. Neko će živjeti sigurno jer je prelijepa da bi bila pusta, ne? Znači, za koga mi to sve radimo ako ne radimo za djecu? Onda moramo stimulirati, onda mora biti svijest u glavi da to ne može biti diskriminacija, nego da je to nagrada. I konačno ovo što sam 10 godina govorio se sada dogodilo, da recimo majkama koje rode, da imaju 12 mjeseci punu plaću. Mi smo imali situaciju da, ne znam, dakle, neko se odluči na brak, odluči se na djecu, posebno kad su majke u pitanju, jel? Treba iznositi trudnoće 9 minuta. I to je, znate, ja sam prolazio to sa svojom suprugom, samo sam gledao, ali njoj je bilo, nije to jednostavno. Tu je i psihološki problemi, i fizički problemi, i sve ostalo, ne? Svašta, tu su različite turbulencije. I to se sve iznese i onda kazna majci. 6 mjeseci imaš plaću, nakon toga pola plaće. To je ono strašno. Umjesto da joj daš duplu plaću, ti nju još kazniš. Tako da je ovo zaista hvale vrijedan potez sadašnje vlade da je išla u tom smjeru da je plaća ovoga konačno, barem tih 12 mjeseci, da ne govorimo da treba i dalje stimulirati. Dakle, ono što je napravilo se, dakle, ova vlast Možemo ovdje, dakle, to je antinacionalni potez, jel? Dakle, jer ti rušiš demografiju, znači i one majke koje su trebale biti odgajateljice i primati određenu plaću, za to ti najedanput prekineš. Znači, ali ti rušiš, dakle, nacionalni interes. Dakle, nema ovog momenta, nacionalni interes demografije je jedan od najvećih nacionalnih interesa. Jer bez toga nema hrvatske nacije. Točka. To je to. Pa evo za kraj jedno pitanje, pokušat ću ga sublimirati, vidim da gledate na sat. Dakle, ima cijeli niz raznih oblika prevare koji su očito rezultat nedorečenosti zakonskih odredbi koje bi to trebale regulirati. Od recimo taksi prevara, dakle sve je sukladno zakonu, čovjek radi po zakonu, ali ono naplati cifre da boli glava. Ne? Recimo krivotvorenje vlasničkih isprava koje na sudu prođu samo temeljem otiska prsta vlasnika koji je recimo osoba s posebnim potrebama, mentalno malo limitirana. Pa onda recimo prevare sa sklapanjem ugovora teleoperatera gdje se elektronski rade krivotvorine i zamijeni se fotografija da bi i takva jedna elektronska osobna karta koja je na WhatsAppu se pošalje, prođe kao vjerodostojni dokument za sklapanje ugovora koji onda kasnije ljudima stvara velike pritiske financijske. Ne, onda imamo telefonski poziv koji te pita jesi li ti kažeš da, onda se to montira u jednu audio formu ugovora gdje te pitaju pristaješ li na nekakav ugovor, da, jel, sa time pristaješ, onda ne. Onda imamo recimo banke su stalno obavještavaju da se šalju razni mailovi gdje se prevaranti predstavljaju kao banke, traže podatke, očito jedan dio ljudi nasjedaju. Često čujemo priče o tome da dolaze ljudi koji se prikazuju kao policajci kod starih nemoćnih osoba pa kažu vi imate krivotvoreni novac, dajte da mi to odnesemo u banku da to provjerimo. Ne? Na isti način prevaranti liječnici predstavljaju se kao liječnici, kažu evo vaš sin, vaše dijete je stradalo, treba hitno 15.000 eura jer je operacija vrlo skupa. Ne? Ili recimo slučaj gdje policija zaustavi čovjeka u pijanom stanju nakon što je napravio prometnu nesreću, koji je recidivist, kojemu je već oduzeta vozačka dozvola, auto je neregistriran, neispravan, policija traži da ga se strpa u zatvor, a sud mu odredi 1.000 eura kazni, pusti ga na ulicu sa eto, očito onda mogućnošću da to ponavlja. Ne? Dakle, cijeli niz takvih nekih sitnih nepravdi koje onako stvaraju jedan loš osjećaj običnog čovjeka koji se susreće s time. Ne? Kako tome doskočiti? Gledajte, prije svega sviješću ljudi, ali jednostavno ljudi moraju biti oprezni, moraju biti svjesni takvih stvari.
obrazovanjem ljudi, znači tu najveću ulogu imaju mediji, da progovaraju o takvim stvarima i da ljudi shvate da mogu biti tako prevareni. Prevaranti su vam jedan najinteligentniji sloj kriminalaca, jel, koji se lijepo obuku, fino, kulturno, lijepo pričaju, razgovaraju i tako dalje, jel. I ispod stola neke stvari guraju, jel. Mislim, te prevare, kako bi rekao, na neki način smo mi ih ozakonili, odnosno rekli smo da su normalne. Što su spinovi nego zapravo svojevrsne prevare, jel? Što su PR-ovi nego peglanje zapravo nekakve istine, nekakve stvaranje alternativnih istina i tako dalje, jel? Znači, to mi kažemo, evo, to je normalno, jel? A nije, ne? Znači, sve to, dakle, u društvu, ali to je, znate, nekad u tom starom, zaostalom, bit ću sarkastičan, konzervativnom društvu, stvari su se znale, znači, ili govoriš istinu ili ne govoriš istinu, a danas je to onako, nije baš bilo tako, možda je malo onako, ne? Ja razgovaram sa nekim ljudima, danas i pravdaju određene neke svoje idole bez obzira što oni rade, ne? Pobiju desetke tisuća ljudi i oni proglašavaju da je to u redu, da je to kršćanski, jel? Zato je to obrambeno, jel? Iako niko nikog nije napao, ali oni misle da će nas napati, znate, ne? Tako da ja sad idem na cestu tu i nekoga udarim zato što ja sam mislio da bi on mene napao, da bi me mogao napasti, ne znam, a nikakvih dokaza za to nema, ne? I to prolazi. Dakle, mnoge stvari, te prevare i u društvu općenito prolaze kao takve, i mi smo se na njih navikli i onda se i ove gdje su stvarne, dakle, po kaznenom zakonu, prevare upražnjavaju sa ovim što ste rekli od krivotvorenja osobnih iskaznica ili lažnog prikazivanja do tih sklapanja trgovinskih ugovora na daljinu, odnosno putem telefona. Sve se to na neki način dozvoljava u svojoj toj nekakvoj prokletoj želji da se stekne što više nekakvog bogatstva i novaca, pa od tih sitnih prevaranata koji ne priječe da neku bakicu ili nekoga tamo prevare i uzmu im što su oni skupljali cijeli svoj život da bi ostavili, ne znam, djecu, unucima ili nekakve. Dakle, jednostavno manje je, ljudi su manje spremni radom svojim nešto zaraditi i steći, a više na nekakve ove podmukle načine. Ali sad kad vi vidite, velim, i u globalnom svijetu i u našem društvu i svugdje, znači, neko nekog napadne i kaže, čujte, to je specijalna operacija. Ne? Ovaj drugi nekoga napadne i kaže, ne, mi nismo isti ko ovi, mi smo iz drugih razloga napali. Ne? To nije napad, to je, obrana. Ne? Znači, sve se frizira, sve se mijenja, sve se laže. Dakle, u dubini duše mi svi to kužimo, vidimo mi to, razumijemo mi to. Ne? Znači, dobro, imate zabluđenih ljudi koji ne prepoznaju jer su ideološki jako vezani i onda, ne znam, što god ta osoba za kog su oni ideološki vezano, ne znam, napravi, može sjeći glave po cesti, oni će naći opravdanje za to, ne. Dakle, to su sve takozvane racionalizacije nečijih postupaka, ne. Ali u principu u dubini mi vidimo i znamo prepoznati što ne valja, što je loše. Ali mediji plasiraju ovakve stvari, plasiraju onakve i vi imate ljude gdje na oči lažu, ne, i mediji to puste jednu priču, puste drugu i sad mi bi trebali zaključiti i reći šta je istina. Često ne znamo pozadinu, ne znamo ništa što se dogodilo kod nekog događaja. A gledajte, dokle će to ići, teško mi je reći. S druge strane, kaže se da nije zlo ili za onaj ko zlo čini, nego oni koji to gledaju, šute i toleriraju. Jel? Dakle, oni su uzročnici. Znači, većina nas koji to gledamo i vidimo takve stvari, šutimo na to i dozvoljavamo da se to čini, zapravo smo na neki način sudionici, ali opet s druge strane treba ljude razumjeti. Velim, imaju svoje egzistencijalne probleme, imaju ovakve, onake, boje se, dobit će otkaze, neko će ih prozvati, neko će reći da su ustaše zato što kažu da Jasenovac ima dvojaku ulogu, jel, ne samo, ili trojaku čak, a ne samo onu za koju se prikazuje, da su antisemitisti ako kažu da je negdje neki zločin napravljen od strane Židova sada i tako dalje. Znači, jednostavno
Ljudi imaju svoje probleme, imaju strahove, ali naće se hrabri ljudi, naće se ljudi koji će to iznijeti i jednostavno te stvari će mora prestati. A ove sitni kriminali, lopovluka, to je bilo uvijek i bit će ga. Ne? Sad je samo on možda sofisticiraniji, možda je mudriji, možda je jednostavniji jer se može izvesti preko interneta, pa onda čak ne morate niti pristupiti nekom čovjeku, ne može čak vas niti detektirati možda prema nekakvim neverbalnim znakovima što je ranije možda neko mogao ili osjetiti situaciju da je možda u procesu prevare. Jednostavno pošalje neki mail, neko se na to upeca i pošalje nekakve određene podatke, oni mu skinu novce. Znači to jednostavno moramo se o tom obrazovati, moramo o tom razgovarati, ljude na to treba upozoravati, ali ja znam neke ljude koji su se, bavili baš takvim financijskim stvarima, bitcoinima ili nešto i opet su pali na istu tu foru i skoro ostali bez svega, pa jedva se to izvuklo. A onda očekivati od neke bakice, znate, ali s druge strane i prevencija nam je dosta slaba, sve manje je policajaca na cesti, policajaca ima dovoljno, čak i previše prema nekakvim pravilima i u Europskoj uniji i tako dalje, ali jednostavno nisu raspoređeni na takav način kako bi trebali raspoređeni biti, a to je da je najveći dio zapravo na ulici i na cesti. Jel? Gospodine Curtila, hvala vam lijepo na zanimljivom razgovoru. Hvala vam. Evo, dragi prijatelji, intencija ovog razgovora je bila da barem jedan dio bogatog iskustva našeg gosta podijelim s vama, pa da to bude malo i poučno za vas, osobito za vas koji ste došli do ove točke intervjua. Vidimo se ponovo za 48 sati.